Poslije idemo zabavljati karaoke i to. Toni je rekao da pjeva četničke večeras. Da, sorry za Jelena, ovo je malo, to je bilo malo seksistička pjesma. Bili smo mladi i lupi, koga tako se. Mladi, glupi i seksi. I od svih stvari, ako negdje mogu čuti na slišavani pjesmu od Olibasije, uvijek ovu puštaju, a meni nije stvarno dobra. Rađe bi da nešto drugo puštaju, ali eto, kad već puštaju. Lijepo je vidjet Orko Punkse s Čirokanama i sve da pleši na ovu pjesmu, to mi je onak super. I Džanja, da. Ređe ti. Eto, by the way, još jednom hvala Pacovu, hvala Krcku, hvala ekipi iz Grey Rooma i prije svega hvala Stirna Laju, gdje su međunarodni brendovi u Hrvatskoj. I to je to. Vidimo se na šanku ili